U prošlosti sam napravio nekoliko projekata na zračni pogon koristeći trodimenzionalno ispisane motore na stlačeni zrak. I također sam napravio nekoliko električnih bicikala. Ali mislim da je vrijeme da spojim to dvoje. Da, napravit ću bicikl na zračni pogon. Plan je koristiti pneumatski cilindar koji će biti montiran unutar okvira bicikla. Ovo će pretvoriti stlačeni zrak u linearno gibanje. Ovo linearno gibanje zatim se može pretvoriti u rotacijsko gibanje, koje će pokretati stražnji kotač. Da bih napravio CAD model, moram napraviti nekoliko fotografija okvira bicikla iz različitih kutova. Te se fotografije zatim mogu uvesti u Fusion 360 CAD software i prilagoditi mjerilu. Zatim mogu koristiti te slike kako bih iscrtao kutove i duljine cijevi okvira. Srećom, bicikl koji koristim ima prilično jednostavan dizajn okvira, tako da sve cijevi imaju konstantan promjer duž svoje duljine. I sada imamo prilično osnovni model okvira bicikla. Zatim sam modelirao pneumatski cilindar i nakon što sam ga postavio unutar okvira bicikla, bio sam sretan što nisam naručio ništa veće. Zatim je trebalo dosta posla da se dizajn prilagodi do te mjere da se sve uklopi. Pneumatski cilindar morao je biti postavljen na savršenu udaljenost od osovine pogona, kako klip ne bi udario u kraj cilindra ni na jednom kraju hoda. I položaj glavnog pogonskog lančanika morao je biti savršen, kako lanac ne bi udarao u stražnje cijevi okvira prilikom pogona stražnjeg kotača. Kad sam bio zadovoljan dizajnom, bilo je vrijeme za CNC rezanje svih dijelova. I trodimenzionalno ispisati stezaljke za okvir, za što sam koristio PLA plastični filament koji mi je osigurao moj sponzor za filament 3D Prints UK. Kad su svi dijelovi bili spremni i potreban montažni materijal stigao, bilo je vrijeme provjeriti hoće li moj dizajn odgovarati biciklu. Zatim su dodana ležajevi za radilicu koji će se koristiti za podupiranje osovine, koja je dizajnirana za povezivanje pneumatskog cilindra. S pogonskim lančanikom. Zatim je pričvršćen ekscentar radilice, koji će se koristiti za pretvaranje linearne kretnje pneumatskog cilindra u rotacijsku kretnju za pogonski lančanik. I sada dolazimo do važnog dijela, pneumatskog cilindra, koji se prema mom dizajnu savršeno uklopio u okvir. Sljedeći najvažniji dio, ili možda i najvažniji dio, lanac. Također, ne mogu odoljeti da ne spomenem koliko je ova duljina lanca savršena. Očekivao sam da ću trebati zatezač lanca, ali na sreću, položaj pogonskog lančanika bio je toliko savršen da su i lanac od pedala i lanac od pogona bili gotovo savršeno zategnuti. Zatim je došao suludi zadatak postavljanja ogromnog spremnika za zrak. Za kontrolu protoka zraka iz spremnika do pneumatskog cilindra mora postojati sklop ventila. Odabrao sam koristiti elektronički upravljane elektromagnetske ventile iz nekoliko razloga. Glavni razlozi su jednostavnost i cijena. Da sam odlučio dizajnirati i izraditi mehanički upravljane ventile, vrijeme potrebno za izradu ovog bicikla bilo bi znatno duže, a krajnji rezultat bi bio isti. A budući da nemam pojma kakav će biti taj krajnji rezultat, radije bih da uloženi trud bude minimalan. Ne samo to, već će mi elektronički upravljani ventili omogućiti da optimiziram bicikl kasnije, jer bih želio programirati ventile da ostanu otvoreni različito dugo, ovisno o dovodnom tlaku. Nadam se da će to rezultirati time da ispušni tlak bude što bliže atmosferskom tlaku za maksimalnu učinkovitost.
Zatim sam montirao ventile što bliže ulazu cilindra koristeći fleksibilno gumeno crijevo kako bih omogućio pomicanje cilindra tijekom njegovog ciklusa. Brzi test tlaka na instalaciji bio je uspješan, a spajanje baterije na jedan od ventila. Definitivno me uzbudilo i jedva čekam da ovaj bicikl proradi. Tako sam završio s instalacijom sve elektronike i također pneumatskih vodova za sustav ventila. Ovdje su 4 ventila kojima se elektronički upravlja putem Arduina koji se nalazi ovdje straga. Postoji relejni sustav koji dovodi napon na ove ventile i to otvara ventile kako bi zrak ušao ili izašao van. Način na koji Arduino zna kada treba upravljati ovim ventilima je taj što ovdje dolje imam senzor infracrvene zrake koji zapravo broji koliko zubaca lančanika prolazi kroz njega. Na taj način može izračunati kut radilice i tako znati kada treba otvoriti ili zatvoriti ventile. Ovdje dolje se nalazi prekidač koji služi kao prekidač za nuliranje, tako da kada je prekidač pritisnut, Arduino zna da je to nulti kut na radilici. I tada može brojati do 360, resetirati na nulu, brojati do 360, resetirati na nulu. Tako da nikada ne izgubi svoj položaj i da vrijeme otvaranja ventila ne izađe iz sinkronizacije. Dakle, ono što ću prvo napraviti je priključiti dovod zraka. Za sada sam napravio vrlo jednostavan kod za ovo, koji će samo otvoriti dovod zraka na jednu stranu, a zatim otvoriti dovod zraka na drugu stranu. Još uvijek nema posebno promjenjivog tempiranja ventila, pa ćemo ovo brzo testirati da vidimo možemo li zavrtjeti kotač. Dakle, ako ovo priključim, zapravo prvo moram uključiti elektroniku. Dakle, priključiti bateriju. I onda priključiti dovod zraka. Dobro, dakle imamo otprilike samo oko 28 PSI trenutno. Nije baš veliki pritisak, ali da vidimo hoće li ovo uspjeti pokrenuti. Dakle, što trebam napraviti da pokrenem bicikl je da samo malo okrenem kotač tako da se pritisne prekidač početnog položaja. Zatim držim gas, koji je ovdje kao ručica gasa za palac. Ako ga stavim na maksimum i onda lagano ga pogurnem. Bože, radi. Stalno se tare o nešto, to je. Dobro, dakle sada ako pustim gas, trebao bi stati. Mislim da se kotač tamo trljao. Trlja li se? Tako sam sretan, stvarno. Mislim da trebamo otići i napraviti neka prava testiranja. To je bilo tako fora. Dakle, sinoć sam brzo testirao bicikl na travi. Bilo je malo mračno i padala je kiša, pa to nisam snimao, ali mogu vam reći da se ništa nije dogodilo. Lončanik koji je bio ovdje bio je 42 zuba i mislim da nije stvarao dovoljno momenta na stražnjem kotaču pa me nije mogao pogurati. Nisam siguran hoće li ovo još uvijek biti dovoljno. Ovo je 22 pa će teoretski udvostručiti količinu momenta, ali trenutno testiram na travi. Ako me može pogurati po travi, onda me sigurno može pogurati i po asfaltu. Ali želim to brzo testirati ovdje prije nego što izađem na asfalt. Dakle, trenutno ću regulirati tlak na 50 PSI. U spremniku je 80 PSI. 50 PSI kroz regulator i pokušat ću prebaciti nogu preko ovoga. Vjerojatno nije dobro udarati nogom u ventil. Dobro, dakle, stavi gas. I lagano ga pogurni da klikne taj prekidač. Da, nema baš puno snage na travi. Osjećam kako me gura. Evo ga. U redu. Malo se muči na travi. Mislim da je vrijeme da ga testiramo na asfaltu.
Dakle, ovdje sam na najravnijoj i najtišoj cesti koju sam mogao pronaći. Imam 100 PSI u spremniku. Vjerojatno ću to smanjiti na otprilike 50. I onda ćemo ga isprobati. Ako uspijem prebaciti nogu preko. Tako je. Samo ga lagano pogurni da krene, pa onda. Evo ga. Hajde. Gura me. Nije baš brzo. Pazim na promet. Zapravo je prilično teško održavati ravnotežu s ovim ogromnim spremnikom straga. Podesit ću tlak do 55. Hajde da probamo s 55. U redu. Evo ga. Sljedeći put ću uključiti gas i... malo ga odgurnuti. Da uhvatim brzinu. Sada ubrzala. U redu, sad vozim i protiv vjetra. Ako malo ubrzam, ovako, onda mogu samo podići noge. Pedalirat ću samo da malo ubrzam, samo da vidim kako to funkcionira pri većoj brzini. Funkcionira, samo što nije baš snažna. Nisam siguran je li ovo baš legalno za cestu. Pretpostavio bih da jest, jer bi inače policija zaustavljala bicikliste zbog ispuštanja neke druge vrste plina iz stražnjice. Dajmo još jednu vožnju. Imam samo 40 PSI, pa sumnjam da će ovo napraviti nešto posebno. Ali mogu iskoristiti sav zrak koji imam. Kladim se da si mislio da sam pravi čudak. Ponekad se sinkronizacija poremeti. Mislim da je to zbog infracrvenog senzora s infracrvenim snopom. Dakle, vjerojatno bih trebao koristiti neku vrstu pravog enkodera u nekom trenutku. Ali to radi prilično dobro. Ponestalo mi je zraka pod tlakom, pa ću se morati vratiti u svoju radionicu i upaliti kompresor. Zadovoljan sam time, ipak. Jako sam zadovoljan time. Ne mogu reći da nisam. Da, 25 PSI i bio je praktički mrtav. To je bio dobar prvi test, ali definitivno ima puno prostora za poboljšanja na ovom biciklu.
Dakle, za dizajniranje i izradu ovog bicikla trebalo je otprilike 4 tjedna. I zato ovo nije kraj ovog projekta. Ovaj video shvatite više kao prvi dio projekta. Volio bih napraviti nastavak videa u kojem ću detaljno objasniti kako optimizirati ovaj bicikl, jer iako je prvi test uspio, bio je daleko od performansi kojima sam se nadao. Moram napraviti nekoliko mehaničkih preinaka na ovom donjem dijelu. Trenutna radilica ovdje ne može izdržati više od 80 psi. Napravio sam test tlaka prije nego što sam dovršio izradu ovog bicikla i uspio sam slomiti ovu osovinu na otprilike 80 psi, zbog čega nisam radio taj test iznad 60 psi. Također, želim napraviti puno promjena na vremenu otvaranja ventila. Ako pogledate snimku s GoPro kamere koja je snimala ovo dok se okretalo, bilo je prilično jasno da je vrijeme otvaranja ventila bilo dosta pogrešno. Usisni otvori bi se otvarali kasno, a ispušni ventili bi se otvarali prerano. Što se tiče stvarnog kuta pod kojim je cilindar zapravo prenosio silu na radilicu, to je vjerojatno bilo samo oko 60 stupnjeva od mogućih 180 stupnjeva koliko je mogao vući ili gurati. Dakle, puno energije se gubilo u tom ciklusu. Kratko sam tijekom izrade bicikla spomenuo da želim prilagoditi vrijeme otvaranja ventila ovisno o tlaku i spremnika, a pod tim sam mislio da zapravo mogu izračunati koliko će se volumen cilindra proširiti. Dakle, ovisno o tlaku, pustit ću više ili manje zraka unutra. Tako da, kada se zrak proširi, krajnji tlak zraka bude jednak vanjskom atmosferskom tlaku. I mislim da je ovo najbolji način, ili barem najučinkovitiji način za prijenos energije iz zraka. Jer sav tlak koji izlazi iz ispuha je izgubljen. Iz onog prvog testa koji sam napravio, vjerojatno ste čuli da je tlak zraka koji izlazi iz ispuha bio prilično visok. Zvuk je bio kao da mala zračna puška opali svaki put kad bi motor napravio ciklus. Dakle, ako mogu optimizirati ovo tako da tlak ispuha bude što niži ili što bliži atmosferskom tlaku, mislim da će to biti najučinkovitiji način prijenosa energije iz spremnika na stražnji kotač. Dakle da, ima puno poboljšanja za napraviti, ali sva ta poboljšanja ću raditi u sljedećem videu. Ako vam se svidio ovaj video, bilo bi super da ostavite like. Ako ste novi na mom kanalu i želite pratiti ovaj projekt, molim vas preplatite se dolje ispod. Veliko hvala svim mojim Patreon podržavateljima što podržavaju moje projekte. A ako želite saznati više, poput ažuriranja iza kulisa ovih projekata, povremeno objavljujem videe na svojoj Patreon stranici o tome čime se bavim. Bilo bi sjajno ako biste mogli pogledati poveznicu u opisu ispod koja vodi na moju Patreon stranicu. Još jednom hvala što ste gledali i vidimo se u sljedećem videu. Doviđenja!